Pozor! Ajmo, Ivo! Uspe sa startu, vidjet ćemo sada ovdje. Ivana Lončarek trči u stazi 2. U stazi 1 Nemci Sirc, Međimurje Čakovec, a u stazi 3 Polić, Akmađić, Ibrahim Hadi, Solić, Urišić, Cipek od staze 5-8, a Lončarek ovdje ide također nekada držala rekord u ovoj disciplini prije Nikoline Horvata, a sada još uvijek ona drži onaj mlađi juniorski rekord koji će biti u opasnosti u drugoj skupini s obzirom da trči Rahela Leća koja se ove godine približila tom rekordu. Dakle, možemo malo pozdraviti pljeskom Ivanu Lončarek koja će biti pobjednica ove prve skupine. Još uvijek aktivna mlađa juniorska rekorderka Hrvatske u ovoj disciplini i bit će to utrka, čini se, ispod 60. Evo, 59.91, utrka ispod 60 sekundi. Druga će biti Akmađić, Slavonija, Žito, Osijek. Cipek treća, četvrta Polić, peta ovdje Sorić.